Službeno se od trenerske klupe sinoć u Korči na revijalnoj utakmici oprostio vaterpolski velikan Ratko Rudić. Najtrofejniji vaterpolski trener u povijesti okupio je svoju zlatnu hrvatsku generaciju osvajača olimpijskog zlata 2012. u Londonu. Utakmicu su odigrali protiv reprezentacije svijeta istog vremena. Majstor do majstora, sve pred očima oduševljene publike, među kojom su najviše uživali oni najmlađi. Hrvatska iz 2012. i reprezentacija svijeta iz 2012. odigrali su, kako i priliči revijalnoj utakmici, neriješeno 13-13. Remiza oproštaj u čast Ratka Rudića. Zaista je jedan moment vrlo dirljiv i jako mi je drago da se napravi zaista jedna vaterpolska fešta u gradu, na kraju krajeva koji zaslužuje da ima jednu vaterpolsku feštu. Jer Korčula je najmanji europski grad koji ima pobjednika europskog natjecanja. KPK je 78. osvojio kup pobjednika kupova. Sada je ugostila olimpijske pobjednike. A super, jer imali smo priliku vidjeti vaterpoliste koje možda više nikada nećemo vidjeti. Mari Joković u osvajanju olimpijskih medalja je navika. Od prošloga tjedna ima srebro iz Pariza, a od prije srebro iz Rija i naravno zlato iz Londona. Svima nam puno znači da smo se vidjeli nakon dugo vremena, da smo ovako bilježili jedan jubilej i nadam se da će ovo biti možda neka vrsta tradicije, pa nadamo se da će potrebati svakako. Bilo kako, plivanje za mene jedan veliki napor, ali mislim da su mi dečki pomogli jer smo se sjetili onih predivnih trenutaka iz Londona i ova publika nas je podsjetila malo na te najljepše dane. Za svijet je igrao Aleksandar Ivović, Crnogorac, koji je s Jugom 2013. osvojio naslov hrvatskog prvaka. Kao i Joković, nada se novim druženjima. I da će ovo biti dodatni impuls i stimulans korčulanskoj djeci i ostaloj omladini koji su bila i večeras učesnici svega ovoga i pratili utakmicu da krenu da se bave vaterpolom jer je ovo jedan predivan sport. Bio je to oproštaj kakav velikan poput Ratka Rudića zaslužuje. Blistava prošlost za sjajnu budućnost. Uvjerljivom pobjedom od 3:0 u setovima nad Kosovom, hrvatske su odbojkašice otvorile kvalifikacije za europsko prvenstvo. Najučinkovitija bila